Isus je ime Oca i Sina i Svetog Duha. Luka 1.31. I evo, začećeš i rodit ćeš sina i nazvaćeš ga imenom Isus. Dakle, dijete koje je Marija rodila je nazvano imenom Isus. A zašto je sin nazvan tim imenom? Jevrejima 1.4. Učinjen toliko boljim od anđela, koliko je uzvišenije nego li oni naslijedio ime. Sin je dobio ime Isus, a ovdje vidimo da se ime nasljeđuje, a nasljeđuje se od oca. Dakle, ime oca je Isus, a sin je naslijedio to ime, što ne znači nužno da je svako znao za to ime. A sada ću potvrditi princip koji sam pomenuo vezan za činjenicu da ime Božje pripada njemu nezavisno od toga da li ljudi poznaju to ime u određenom trenutku. 2. Mojsijeva 6, stihovi 2 i 3. I prozbori Bog Mojsiju i reče mu, ja sam Gospod, ili ti, Jod-hej, Vav-hej. Ja sam se Avrahamu, Isaku i Jakovu ukazao pod imenom Bog svemogući, ili ti El Šadaj, ali im po svome imenu Jod-hej, Vav-hej nisam bio poznat. Dakle, Bog se Avrahamu objavio imenom El Šadaj, odnosno Bog svemogući, a ne imenom Jod-hej, Vav-hej. A da li činjenica da se on nije objavio Avrahamu kao Jod-hej, Vav-hej narušava istinu u pogledu toga da je to njegovo ime? Ne, nego samo otkriva istinu u pogledu toga da se Avrahamu nije objavio tim imenom. Isti princip važi i za Božje ime Isus. Ako je ime Isus objavljeno ljudima tek u određenom trenutku u vremenu, ne znači da to nije Božje ime. A u Bibliji nalazimo da se Bog objavio i kao El Šadaj, i kao Jod-hej, Vav-hej, i kao Isus. Jevrejima 13.15. Prinosimo stoga po njemu neprestano žrtvu hvale Bogu, to jest plod naših usana, koje zahvaljuju njegovom imenu. Koje ime izgovaramo kad zahvaljujemo Bogu? Ime Isus. Znači, ime Boga jeste Isus. Jovan 1.12. Ali svima koji ga primiše, on dade moć da postanu sinovi Božiji, to jest onima koji vjeruju ime njegovo. Bog koji je uzeo tijelo je onima koji ga primiše vjerom dao moć da postanu sinovi Božiji. To su oni koji vjeruju ime Isus. Jovan 12.28. Oče, proslavi svoje ime. Tada dođe glas s neba govoreći, proslavio sam ga i opet ću ga proslaviti. Koje ime je otac proslavio? Ime Isus. Jovan 17, stih 6. Objavio sam tvoje ime ljudima koje si mi dao iz svijeta. Znači, sin je objavio ime oca, a to ime jeste Isus. Jovan 17, stihovi 11, 12, 25 i 26. Oče sveti, čuvaj u svome imenu one koje si mi dao, da budu jedno kao mi. Dok sam bio s njima u svijetu, ja sam ih čuvao u tvome imenu. O oče pravedni, svijet te nije upoznao, ali ja sam te poznavao, a i ovi su spoznali da si me ti poslao. I objavio sam im tvoje ime i još ću ga objaviti, da ljubav kojom si ti mene ljubio bude u njima i ja u njima. Sin je objavio ime oca. To ime jeste Isus. Matej 28, stihovi 19 i 20. Pođite stoga i poučavajte sve narode, krštavajući ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam vam zapovjedio. I evo, ja sam s vama uvijek, sve do svršetka svijeta. Amin. Dakle, prema Mateju 28. glavi i 19. stihu, Isus je rekao svojim učenicima da poučavaju sve narode krštavajući ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. A kasnije vidimo da kada su učenici govorili ljudima šta da rade, nisu izgovarali riječi neka se svaki od vas krsti u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, nego su govorili neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Hrista.
Čak i da neko ove riječi iz Mateja shvati pod 1 kao formulu koju su učenici izgovarali ili pod 2 da to ne shvati kao formulu nego kao autoritet na koji su se oni pozivali. I dalje se u oba slučaja sve svede na to da je u pitanju pozivanje na ime Isus, jer je upravo to ime na koje su se učenici pozivali nakon što Isus izgovorio ove riječi. To je ime na koje će vjernici da se pozivaju i u budućnosti. U knjizi Djela apostolska vidimo da su vjernici govorili, propovijedali o Isusu, naučavali o imenu Isus, govorili ljudima da se krste u ime Isusa, zazivali su ime Isus. Dakle, vidimo da nije jedino stvar u autoritetu, nego i doslovnom imenu. Djela 8.12. Ali kada su povjerovali Filipu, koji je propovijedao o Božjem kraljevstvu i imenu Isusa Hrista, krstiše se i muškarci i žene. Djela 8.59. A dok su ga kamenovali, Stefan, zazivajući Boga, reče: Gospode Isuse, primi moj duh. I nema ni u kom drugom spasenja, jer osim imena Isus nema pod nebom drugoga imena danog ljudima po kome se moraju spasiti. Čitajte Djela 4. glavu stihove 10/12. Učenici su poučavali i govorili ljudima da se krste u ime Isusa zato što ime Isus jeste ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U suštini imena imaju značenje, pa tako i ime Isus. I to ime je povezano sa spasenjem od grijeha, pa bismo mogli reći da to ime znači spasitelj. Neko će reći da znači jod hej vav hej spašava. Bilo kako bilo svodi se na spasenje od grijeha. A znamo da Bog o sebi govori da je spasitelj. A kad se dijete rodilo, tako mu je nadjenuto ime. To je ime koje je iznad svakog imena, koje je imenovano. Ne samo u ovom svijetu, nego i u onom koji dolazi. Amin.